Osnovna škola Ante Starčevića Rešetari ovih dana raznim događajima obilježava svoju 195. obljetnicu. Ovaj veliki događaj za učenike, roditelje, sadašnje i umrevljene učitelje i širu zajednicu obilježili smo brojnim aktivnostima. U prostorima škole otvorena je izložba sa više od 600 fotografija i dokumenata koja želi otrgnuti od zaborava brojne generacije učenika i učitelja. Najsvečanije je bilo danas, 12. lipnja, gdje smo se svečanom sjednicom učiteljskog vijeća prisjetili važnih događaja, školskih uspjeha i generacija učitelja koji su udarili čvrste temelje našoj tradiciji i ostavili neisprisiv trag u generacijama učenika. Nakon toga uslijedilo je predstavljanje knjige Naš zavičajni govor, hrvatska riječ koja povezuje. Publikaciju potpisuje gospodin Petar Hacegan, predsjednik Udruge Demokratskog saveza Hrvata u Rumunjskoj i ja kao ravnatelj osnovne škole Ante Starčevića. Knjiga je nastala kao rezultat zajedničkog rada autora tekstova, učitelja i stručnih suradnika škole iz Rešetara i osnovne škole Lupak, a bilježi brojne aktivnosti, radionice i događaje nastale kroz 10 godina suradnje ove dvije škole na projektu Naš zavičajni govor. Predgovor ovoj prekrasnoj publikaciji potpisali su gospodin Radovan Fuchs, ministar znanosti, obrazovanja i mladih Republike Hrvatske. Zatim gospodin Zvonko Milas, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i načelnik općine Rešetari, gospodin Zlatko Aga. Ja još jednom se mogu zahvaliti Knjižnom likovnom društvu, sadašnjoj predsjednici, koji nas je i povezao i ovu suradnju. Nisam svjestan ni bio kad se povežemo s tim ljudima koliko će mi njima značiti, oni nama. Kad su krenula ta prijateljstva, oni su išli kroz naše udruge. Koliko smo mogli doprinijeti kroz te udruge, onda je tu se nadogradila škola koja je dala poseban značaj i kada smo tamo dolazili smo puni srca, a odlazili sa još većim. Iz tog razloga, evo, zaista se zahvaljujem i ravnateljima škola, tamo svim obiteljima, djeci od srca koji su nam dali zaista otvorena svoja srca, svoju, da ne kažem, jednu ljubav, a kojima su mi očito puno značili, možda nismo ni svjesni, a bit ćemo svjesni vjerojatno sa odmakom vremena. Iz tog razloga, hvala svim Hrvatima koji žive tako daleko, koji sačuvali posebno svoj jezik, jer nije tako lako toliko stoljeća sačuvati svoj jezik. Ustrajte dalje u tom naumu da sačuvate svoj identitet, čuvajte svoju vjeru, vjerujte u dragog Boga, a mi ćemo vjerovati u vas i mi ćemo uvijek dobro. Dragi Petre, dragi karaševski Hrvati, mještani Lupaka, svima želim puno sreće, zdravlja, suradnje, a općina Rešetari uvijek puno srca suradnje za buduće preglave. Srcom hvala. Dodatnu stručnu vrijednost kroz stručni osvrt daje recenzent ove knjige, uvaženi hrvatski književnik, publicist, književni povjesničar i diplomat, gospodin Đuro Vidmarović. Ovo je izuzetno važan dan i za Hrvatsku i za Rumunjsku. Ovdje po prvi put na ovakav način predstavnici jedne hrvatske političke zajednice, općine, susreću se, odnosno pokazuju što su učinili kroz 10 godina intenzivne suradnje sa predstavnicama jedne hrvatske autohtone nacionalne manjine u nesusjednoj, nego dosta udaljenoj državi Rumunjskoj. Tamošnji Hrvati u većini poznati su pod pokrajinskim nazivom Karaševski Hrvati, premda pored te subetničke grupe postoji ili je postojalo više ili manje još nekoliko skupina Hrvata kao Marija Radnirac, pa u Temišvaru, dakle u tim većim mjestima.
A koliko dugo je stara ta manjina, zapravo i u historiografiji ne znamo točno. Više od 500 sigurno, ali više od 600, jer stariji su od moliških Hrvata, a u to vrijeme dokumenti ne spominju. Dakle, očito su i ranije se iselili, a budući da imaju jedan lingvistički, recimo arheološki artefakt alam, dakle kao prilog, to je stari jedan oblik koji se u Hrvatskoj koristio u srednjem vijeku i danas je nama, mnogima tako, gotovo i nepoznat. Zašto su se očuvali? Zbog dva razloga. Jedan je geografski smještaj u planinskom području kojim je uvjetovao bavljenje stočarstvom, dakle ratarstvom, i u doba komunizma bili su pošteđeni grupiranja u zaloge, a time kako što su u Timočkoj htjeli za Čaušeskuja, gradili su nove stambene objekte, iseljavali ljude i na taj način zapravo bi ih iskorijenili. Oni nisu iskorijenjeni, a očuvali su se zahvaljujući upravo Rimokatoličkoj crkvi i vjeri koji su ostali izuzetno vjerni do danas. Ali i Hrvate u Rumunjskoj koji postoje Kajkavci, ovo je stara dijaspora, najstarija, ali imamo i mlađu, to su Hrvati iz Turopolja, koji su preseljeni na biskupski posjed tamo, gdje Zagreba biskupija tamo posjede, i još ih je nekoliko ostalo iz Turopolja i govore kajkavskim dijalektom, a ovi naši dragi domaćini govore jednom varijantom štokavskog narječja, sa puno specifičnih lokalnih izraza, što je učinilo proteklo vrijeme, i nešto rumunjskih leksema koji su uvrstili u svoj jezik, ali oni se razumiju sa domaćima i to isto podloga je štokavsko narječje, a kao u rečnitarima dobro govore, dakle 4 akcenta i 2 dužine koriste, to je jako važno i zbog toga se mogu i dobro razumjeti. Od hrvatskih sela prvi su imali Turopoljci neke kontakte sa Klokotićem, za Jugoslavije, a onda je to pomalo u toku rata zamrlo i sada je tu tradiciju obnovili su i rešetari. Za jednu manjinu kontakti sa matičnim narodom su izuzetno važni. Zbog jezika poglavito, zbog njegovanja tradicije i zbog osjećaja pripadnosti. Ne zaboravimo, oni su stvarno otrgnuta grana hrvatskog naroda, bez ustaljenih veza sa matičnim narodom. Taj matični narod sve do 90. godine imao državu koja bi mogla sa njima uspostaviti slobodnu vezu, nego to išto preko crkve, preko dobrovoljnih, preko pojedinačnih. To je bilo naprosto Božje čudo da su se održali. Gledajte, u tim uvjetima apsolutne dijaspore i u tim režimu koji je bio takav kakav jeste. Mogu reći da je ova knjiga priča o 10 godina suradnje, prijateljstva i zajedničkog rada ljudi koje povezuje ljubav prema hrvatskom jeziku, kulturu i baštini. Dragom Bogu mogu samo zahvaliti na činjenici da je to kruna 10-godišnje suradnje, možda i nešto više, dobila je svoj urod. Radi se o knjizi Naš zavičajni govor, hrvatska riječ koja povezuje, s obzirom na tome da imamo i srce na pozadini knjige, na koricama na pozadini, onda možemo reći da je to hrvatsko srce koje nas povezuje. A eto, te silne godine, što truda, što zalaganja, što najbolje namjere, da nešto malo pomaknemo naše znanje, naše poznavanje kulture, jezika, svega onoga što nam čini hrvatsko biće, urodilo je plodom. Naježim se kad pomislim na to kako smo krenuli. Krenuli smo tiho i nečujno, ko da hodamo u opancima, što Krleža ponekad kaže. I onda je to iz godine u godine raslo na svim poljima. S jedne strane na obrazovanom planu, jer hvala Bogu htjeli smo napredovati malo, bolje učiti, bolje znati, bolje se izražavati, poznavati kulturu, poznavati civilizaciju, narod. I kad se spoji činjenica da imate želju, da metodološki pristupite tome, da imate prekrasan okvir, rešetare, školu, dr. Ante Starčević, oca domovine, nevjerojatne velikodušne ljude koje predvodi časni ravnatelj škole, gospodin Tihomir Batalo, sa svojim suradnicima, od Danijele, preko knjižničarke, preko koga sve ne. I onda vam se tu priključe marljivi učenici, prekrasne obitelji koje dopuste da se ljudi upoznaju, da se ljudi druže, da ljudi uče, da ljudi otkrivaju,
da se u njima probudi znatiželja, pa ne možete biti sretnim. Samo se možete nadati da to ide dalje. Jasno, nije došlo odmah do toga, kao što vidite 10 godina. 10 godina međusobnog posjećivanja, no i to na temelju programa koje je podržalo ministarstvo, zatim Središnji državni ured, odnosno Vlada Republike Hrvatske. I naš kraj, pitom takav kakav je, sa svojim ljudima, sa svojim običajima i ono što je najvažnije, sa svojim bićem koje tamo živi već stoljećima. Mi nismo od jučer, mi smo od 13. stoljeća na našim prostorima. I kao što vidite, unatoč svim izazovima, unatoč svim vremenima, tu smo još uvijek, pozdravljamo se na hrvatskom jeziku, što je meni najdraže. Dječica još uvijek na cesti kažu hvaljen Isus. Pa neka Isus bude hvaljen, neka eto slavimo ovaj trenutak i to u tjednu kad imamo srce Isusovo s jedne strane, kad imamo svetog Antuna Padovanskog i još brojne svece. Imamo križ, imamo njega, imamo uzor, imamo model, imamo istinu, put i život. Da ne odem sad u neke druge pravce. Reći ću, prezadovoljan sam, presretan što nam je izašla publikacija, da ne nazovemo knjigom, da nemamo nekakve sad velike prohtjeve i želje. Naš zavičajni govor, hrvatska riječ koja povezuje. Svima koji su se uključili u taj projekt i onima koji su na slikama, od najmanjih do najstarijih, i onima koji su, eto, trsili se da ta knjiga vidi svjetlo dana, i onima koji su napisali, koliko to zadužuje kad vi imate ministra znanosti da vam potpiše predgovor. Kad imate državnog tajnika, gospodina Milasa, da jednako tako, načelnika ovog divnog mjesta, Zlatka Agu, ravnatelja Tomislava Batala i recenzenta, ambasadora Đuru Vidmarovića. I još brojni koji će se tu ugledati i još o knjizi pisati. Onda to zadužuje. Moramo opravdati dodatno to što smo radili i radimo. I neka blagoslov to sve lijepo prati, a mi ćemo samo potvrditi ono što već jesmo. Bićemo i prkosit ćemo, da nam nitko nikada ne legne na jezik hrvatski, odnosno na narod hrvatski. To bi bilo to. Raduje me u isto vrijeme, velika mi je čast što sam imao priliku da sudjelujem na obilježavanju 195 obljetnice osnovne škole Ante Starčević iz Rešetari. Za tu priliku zahvaljujem se načelniku općine Rešetari, gospodinu Zlatko Aga, i ravnatelju škole, gospodinu Tihomiru Batalu. Isto tako i gospodinu profesoru Petru Haceganu. Čestitam osnovnoj školi iz Lupaka i osnovnoj školi iz Rešetari za suradnju već koja traje dugo godine, 10 godine suradnje su tu. Uz tu suradnju se uključila i općina Karaševo. Raduje me ta stvar. Već prošle godine bio sam prvi put u Rešetarima. Nakon toga dolazila nam je delegacija iz Rešetara u Karaševo i u Lupak. I već od tada sam vidio njeno otvorenje za tu neku dugačku suradnju između sve tri općine. Tu govorimo za općinu Karaševo, Lupak i Rešetari. Radujem se na ovako lijepom događaju i siguran sam da svi mi možemo od ovoga da učimo pa da stvorimo bolje uvjete za našu zajednicu iz Rumunjske. Program je zaključen velikom i bogatom školskom priredbom povodu naše obljetnice, na kojoj su se predstavili naši vrijedni učenici i njihovi učitelji, mentori, ali i naši gosti, članovi KUD-a, Rešetari, KLD-a i učenici iz Lupaka.